Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Na splitskom Ertojaku položen kamen temeljac za 17 braniteljskih stanova. Na današnji dan utemeljen prvi demokratski izabran sabor. S nadolazećim produženim vikendom započinju i prve gužve u splitskoj trajektnoj luci. Prema posljednjim dostupnim informacijama, građanska inicijativa Narod odlučuje prikupila je dovoljno potpisa za oba referendumska pitanja koja imaju za cilj demokratizaciju izbornog sustava, čiji je cilj u najvećem dijelu racionalizacija postojećeg izbornog sustava u Hrvatskoj. Pa evo, mi još danas tijekom dana do sutra ćemo izbrojati da vidimo točno. Sutra u 11 sati je preskonferencija na kojoj ćemo zajedno sa volonterima objaviti točan broj koliko smo skupili. Ovom prilikom želim čestitati svim volonterima koji su kroz ovih 15 dana zaista se žrtvovali i evo pridonijeli tome da će hrvatski narod imati priliku se na referendumu izjasniti o pravednijem izbornom sustavu. Nakon toga slijedi predavanje potpisa Sabora za koje vjerujemo da će se isto uskoro dogoditi. Nakon toga je Sabor ima lopticu na neki način. Oni imaju ustavnu mogućnost, znači poslati Ustavnom sudu da vidimo jesu li referendumska pitanja u skladu s Ustavom. Mi vjerujemo da jesmo, to je potvrdilo i više ustavno-pravnih stručnjaka iz Hrvatske i nakon toga očekujemo raspisivanje referenduma. Trenutno se vodeći političari još nisu javno očitovali osim ovoga što je prisutno u javnom medijskom prostoru. Mi očekujemo da će oni postupiti po volji građana. Znači, u okolnostima gdje su bile mnoge opstrukcije vezane uz referendum, više od 10% građana se izjasnilo da postoji potreba za promjenom i za poboljšanjem izbornog sustava. Mi vjerujemo da političke elite, ako imalo drže do građana, će na neki način odgovoriti na tu volju građana i raspisati referendum u skladu sa svim zakonima Republike Hrvatske. Nama je cilj zapravo kroz promjenu Ustava promijeniti cijeli izborni sustav. Zato smo išli na razinu referenduma, ne samo na inicijativu za promjenu izbornog zakona. Važno nam je da u Hrvatskoj političari budu odgovorni građanima koji ih biraju. Važno nam je da se poveća izlaznost građana kroz dopisno elektroničko glasovanje. Važno nam je da se smanji broj mandata u Saboru kako bi se ukupno racionalizirali troškovi Sabora. Mi vjerujemo da sve prijedlozi koje smo dali zapravo pridonose poboljšanju političkog sustava u Hrvatskoj i evo jednom rastu ne samo demokratskih mehanizama u Hrvatskoj, već i onoga što će se reflektirati na ekonomiju itd. Potpise sada još moraju provjeriti nadležna državna tijela. Ako Hrvatski sabor potvrdi da je inicijativa prikupila dovoljan broj potpisa, o tome će obavijestiti predsjednika sabora koji tada mora raspisati referendum. A nakon 2 godine čekanja u ulici prvih hrvatskih redarstvenika na splitskom Ertojaku položen je kamen temeljac za izgradnju stambene zgrade u kojoj će se zbrinuti 17 obitelji hrvatskih branitelja. Na Dan hrvatskih branitelja u Splitu emotivno i veselo. Polaganjem kamena temeljca na Mertojaku svečano su otvoreni radovi za izgradnju stambene zgrade. Svoj stambeni problem konačno će riješiti 17 obitelji hrvatskih branitelja. Ovaj trenutak, isto po punca emocija, posebno me veseli. Jer ćemo konačno, nakon dugog čekanja, ja i moja obitelj, konačno biti stambeno zbrinuti. Ali nažalost, do sada strukture nisu bile naklonjene nama. Dolaskom nove strukture na čelu sa našim gradonačelnikom Antonom Kostolovićem Opalom krenulo je s jednim pozitivnim smjerom i koji je pozvao nas branitelje za stol i kazano nemamo vremena za gubljenje, zasučimo rukave, idemo raditi konačno jer moramo znati da je Split glavni, a narodu je dosta priča. Znači željni smo isključivo rada. I evo, Bogu hvala i zahvaljujem našom gradonačelniku i njegovom timu. Stambena zgrada za branitelje proteže se na 1900 kvadrata bruto korisne površine. Imaće 17 stanova na 4 etaže. Također imaće podzemnu garažu i parkiralište sa 29 parkirnih mjesta. Investitor stambene zgrade za branitelje grad Split. Investicija je to vrijedna 16 milijuna kuna, a rok izgradnje je 16 mjeseci. Kako se ovaj naslijeđeni problem riješio zajedničkim naporom i plod je transparentnog i jasnog rada, posebno je istaknuo splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara. Prvi dan po usvajanju proračuna pozvao sam svih 17 obitelji jer izložio u čemu je problem, upozorio ih sa svim opasnostima koje moramo izbjeći
po isteku svih procedura oko natječaja, znate da smo ponavljali natječaj jer se niko nije htio javiti za ovaj posao jer naprosto nisu ljudi vjerovali ili naša građevina ne funkcionira ili su vjerovali da se ovdje nešto namješta. Mi smo uredno napravili nekoliko ciklusa natječaja, u povjerenstvima su bili svi predstavnici i doslovno od dana u dana, niti gubljenja jedne minute, došli smo do toga da smo u 4 mjeseca došli do ovog trenutka. Prilikom ove te kako važne svečanosti za branitelje, državni tajnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja Ivan Vukić kazao je kako je izuzetno ponosan i zadovoljan što će 17 obitelji konačno riješiti svoj krov nad glavom. Međutim, kad se gleda, ja gledam sa razine državnog resora, odnosno Ministarstva hrvatskih branitelja, onda je to kap u moru. Mi imamo na području Splitsko-dalmatinske županije još 2600 nezbrinutih obitelji ili članova obitelji smrtno stradalih hrvatskih branitelja. Tako da, ali nadam se sinergijom ministarstva, lokalne samouprave, čelnika, znači lokalne samouprava, da ćemo iznaći rješenja i da ćemo ubrzati to stambeno zbrinjavanje hrvatskih članova njihovih obitelji. Stambeno zbrinjavanje nezbrinutih obitelji ili članova obitelji smrtno stradalih hrvatskih branitelja, naglasio je Vukić, jedna od strateških zadaća Ministarstva hrvatskih branitelja i mjera na kojim će se inzistirati da se provede do kraja mandata. Vukić je dodatno komentirao najavljenu izgradnju novogradskog kvarta na padinama Mosora iznad Korešnice, gdje bi dio stanova trebali dobiti branitelji. Riječ je oko 2000 stanova. Pa ne znamo točno broj, najprije moramo vidjeti kakav će biti interes hrvatskih branitelja da se uopće stambeno zbrinjavaju na tom području, to je jedno, drugo, to je još u fazi, znači bitno je da je Ministarstvo državne imovine dodijelilo zemljište gradu Splitu, da se može prići ishođenju svih ovih dokumentacije koja je potrebna uopće da bi se započeo taj projekt, to je strateški projekt na razini države i tu će hrvatska država mora stati za tog projekta ako se krene u njega. Kako je još uvijek puno nezbrinutih hrvatskih branitelja i njihovih obitelji, svjestan je splitski Poteštat koji je kazao kako u najskorije vrijeme planiraju pripremiti svu potrebnu dokumentaciju kako bi na istoku grada, točnije na području Korešnice, imali buduće novo naselje kao novi razvoj grada. Vidjeli ste na sjednici vlade, uspjeli smo se izboriti sa Ministarstvom državne imovine, sa Ministarstvom obrane i sa Ministarstvom državnih hrvatskih branitelja da na području Korešnice, o nečemu što se govori već 20 godina, ostvarimo upravo ono što smo potrebni učiniti. To je jedno veliko naselje koje će biti i za naše branitelje i njihove obitelji i za mlade obitelji temeljem POS-a. Na kraju je Opara svim braniteljima i njihovim obiteljima čestitao Dan hrvatskih branitelja grada Splita i bivši Dan državnosti na koji je konstituiran prvi demokratski sabor u Republici Hrvatskoj, a čestitku je u ime splitsko-dalmatinskog župana došao dati njegov zamjenik Ante Šošić. Ovo je definitivno prekrasan poklon koji je u aranžmanu Ministarstva branitelja i grada Splita, ali naravno je prilika sjetiti se svih naših mrtvih poginulih za našu slobodu. 9 stoljeća smo čekali, konačno se dogodila 90. godina i ovi ljudi su najzaslužniji da tu smo svoji na svome. U čast hrvatskih branitelja jutro su položeni vijenci na groblju Lovrinac, na groblju hrvatskih branitelja, te na spomen obilježju poginulim Bošnjacima, muslimanima u Domovinskom ratu. Na današnji dan prije 28 godina utemeljen je prvi demokratski izabran višestranački sabor. 30. svibnja 1990. u Zagrebu je konstituiran višestranački sabor, tada još Socijalističke Republike Hrvatske, izabran prvi put u povijesti demokratskom voljom njezinih građana. Taj datum proglašen je danom hrvatske državnosti. Poslije 2 kruga glasovanja u demokratskom ozračju i bez incidenata, Hrvatska demokratska zajednica pod vodstvom doktora Franje Tuđmana dobila je uvjerljivu saborsku većinu, čime je i formalno preuzela odgovornost za sudbinu Hrvatske. Nakon što je izabran za predsjednika predsjedništva dr. Franjo Tuđman, najavio je novi demokratski sustav. Poslije izborne pobjede 2000. godine, tadašnja koalicijska vlada ukinula ovaj državni praznik, pa se 30. svibnja obilježava kao Dan Hrvatskog sabora i radni dan. Evo i mišljenja Spličana. Pa mislim da je trebalo ostati svakom slučaju taj datum. A nadam se da će se to izmijeniti vjerojatno kad tada. Vjerojatno trebalo i prije. Ali ste li zadovoljni radom sabora? Pa slušajte, da može bolje, uvijek može bolje. Sića se, bio sam dosta mlađi, ali se ukinja, to znam. Ali nema neke osjećaje za 30, a za 25 i znam da ih ima u 6. mjesecu više, tako da ga više doživljavam. Za me oni je nikakav i meni je danas Dan državnosti, ostalo sve. Treba obilježavati jedan dan kao takav i
dogovoriti se i ne mijenjati stan, jer onda se sve mijenja. 25. lipnja, pa da, to mi je već normalnije i to je dan državnosti, jeli. Ali ovaj danas nisam doživljavala na nijedan neki način da me nešto oduševljavalo. A jeste li zadovoljni radom sabora? Apsolutno nikako. Jadrolinija od subote započinje plovidbu po ljetnom redu, a da je na pomolu produžen vikend, osjetili su to već ujutro putnici za Supetar. 20 automobila nije se ukrcalo na jutarnji trajekt, pa se uveo jedan izvanredni. Je li nacionalni brodar spreman za još jednu zahtjevnu sezonu, provjerila je naša ekipa. Od 1. lipnja Jadrolinija kreće s ljetnim redom plovidbe. Kako su nam kazali u Jadroliniji, pojačali su se od protekle plovedbene sezone sa više brodova na pojedinim linijama, a neki brodovi ove godine dobili su i novo uređene interijere. Što se tiče već dosadašnjih broja linija, čini se da su makar otočani poprilično zadovoljni. Dakle, ja uvijek kažem da Hrvatska je najviše dobila od osamostaljenja u autoputevima na prvo mjesto, a drugo su trajekti. Takva udobnost, brzina, broj linija, sve pohvale. Odlično, navikli smo još, od djetinjstva, od rođenja, uvijek je to uobičajeno. Koji otok je u pitanju, broj, onda u svakom slučaju imate dovoljno linija pretpostavljanja? Više nego međugradske linije, dobro smo povezani. Udobno je i ne traje puno vožnje. Nije loše, baš sad prvoga, početak 6. mjeseca, minja se plovidbeni red i za sad je odlično. Koliko nam je treba za prevoznike, ove druge što trebaju češće, ne znam. Tako? Dobro smo zadovoljni i prizadovoljni. Nikakvih problema nema. Zimi nam je toplo u trajektu, ljeti nam je hladno. Da vam bude iskren, odmorim se kad sam u trajektu, tih 45 minuta. Jadrolinija je prošle godine imala rekordnu sezonu od 12 milijuna putnika i 3 milijuna vozila, a pred njima je još jedna zahtjevna sezona. Započinje upravo sutra s produženim vikendom. U odlasku iz Splita će biti oko 40 tisuća ljudi i 15 tisuća vozila. U novu plovidbenu sezonu s određenim poboljšanjima ulazi i Lučka uprava Split. Kako nam kažu, za njih je već sada sve spremno. Očekujemo povećanje prometa. Dakle, standardne gužve, ali mislim da će protok biti dobar. Bolja je organizacija i koordinacija sa relevantnim službama kojima mogu odmah zahvaliti na velikoj suradnji. Mi se nalazimo na sedmičnoj bazi na koordinacijama i dogovaramo, možemo tako reći, strategiju sedmičnu, a taktički se čujemo sa svim relevantnim koncesionarima i korisnicima u luci. Na području pod upravljanjem Lučke uprave u planu je nova luka Stinice koju bi financirali iz europskih fondova u iznosu do 85%. Zatim dvije luke i to Brižine i ribarska luka Komiža koje će financirati iz fondova u 100% iznosu. U planu je i nova zgrada međunarodnog pomorskog putničkog terminala u kojoj bi objedinili sve službe koje sudjeluju u prihvatu i otpremi broda na jednom mjestu. Najdalje su otišli s projektom Brižine za koji trenutno čekaju građevinsku dozvolu. Dolaskom sezone stižu i gužve na prilaznim cestama luci u Splitu. Pa evo, to je problem koji je i problem koji se pojavljuje i u samome gradu. Jer kompletan promet mora proći kroz gradsku sredinu. Nama je najvažnije osigurati protok, dakle prihvat. Što brži prihvat vozila u samu luku, time osiguravamo. Događa se usporenje, međutim to usporenje nije zaustavljanje i to je najvažnija stvar koju mi pokušavamo provoditi direktno na terenu. Zahvaljujući suradnje Lučke uprave i Pomorske policije, ove godine će gužve biti nešto manje. Pa evo, novosti su dakle da ćemo pokušati u suradnji sa policijom jedan dio carinskog gata koristiti za slaganje vozila, te time osigurati i bolji protok. To znači da će ljudi neće biti direktno na cesti, nego će se slagati u linije u carinskoj zoni, jasno, kad ne bude trajekta u međunarodnoj liniji. Novosti su, dakle, uvodi se i jedinica prometne mladeži koju financira Lučka uprava i oni će dosta pomoći pri organizaciji samog putničkog prometa, pogotovo slaganja vozila. Gužve u luci pred produženi vikend krenule su već i danas. Da,
krenula je gužva, jutro se je bio jedan trajekt izvaredno nakon prvog supetarskog polaska. Dakle, očekujemo normalno povećani priljev, pogotovo danas i sutra, jer u spajanju je to tako uobičajeno. Što se tiče broja putnika, očekujemo priljev, pa vjerovatno cirka 40.000 ljudi i 15.000 vozila samo u odlasku. U to moramo brojiti i veliki povratak koji će se dogoditi u nedjelju uvečer. Što se tiče područja lučke uprave, mi u ovom drugom dijelu koji nije trajektni imamo također i veliki priljev već sad domaćih mini kruzera. Mi očekujemo nekakvi promet od 60-ak njih, to sa sebe vuče i oko 2000 tranzitnih putnika. Dodajmo da su ove subote i nedjelje u Splitu i tri kruzera s oko 4.500 tranzitnih putnika. I prije početka lipnja u Podstrani se odmara više od 1000 gostiju. Time se nastavlja odlična predsezona jer gosti stižu još od Uskrsa, a sudeći prema najavama, ova godina trebala bi nadmašiti prošlu jer se očekuje obaranje lanjskog rekorda kada je zabilježeno više od 650.000 noćenja. Oko 600 gosti u hotelima i još toliko u privatnim smještajima već se i prije početka lipnja odmara u Podstrani. Nakon odlične prošle godine, ove godine se očekuju još i bolji rezultati. Prošle godine je bilo 650.000 noćenja, ove godine se nadamo 700.000 noćenja, što je za našu malu općinu jako puno, ali evo, da na današnji dan imamo preko 8.700 ležaja, preko 1.000 objekata koji se iznajmljuju i vidimo da se općina počela uređivati već nakon ove godine, što je dokaz da turisti vole naše mjesto, što je dokaz da iznajmljivači upotpunuju svoj sadržaj, jer po strani ima preko 90 objekata koji ima u bazen. I zato ta i predsezona počinje ranije, a i duže traje. I predsezona teče dobro. Već sada Podstrana bilježi povećanje broja gostiju u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Iz općine se posebno ponose novim konjičkim klubom koji će turiste voditi u Gornju Podstranu. Mi smo tijekom cijelog zimskog perioda nastojali naše iznajmljivače educirati kako da budu bolji iznajmljivači, kako da što bolje pristupe samim gostima kad dođu tu kod nas. A mi kao turistička zajednica u suradnji sa općinom Podstrana smo razvijali dodatne sadržaje. Kao što znate, otvorena je ferata na brdu Perun. Obilježili smo sve naše ceste i staze za cikloturiste. Te ove godine je otvorena konjički klub ovdje uz rijeku Žrnovnicu. Konjički klub Dalmacija Equino, to je baš škola jahanja koji radi im sa djecom, im sa turistima. To ove godine po prvi put će nuditi izlete prema Gornjoj Podstrani iz kave. Za cijelo ljeto izrađen je program sa brojnim manifestacijama za sve goste. Evo, već je gotov program Podstranskog ljeta koji će izaći sljedeći tjedan na našim internetskim stranicama i društvenim mrežama. Prva manifestacija je 36. Ribarska noć u Mutograsu. Nakon toga je slijed niz velikih i kulturnih manifestacija koje su tradicionalne za naše područje. Ove godine imamo preko 30 manifestacija koje će biti na našim ljetnim pozornicama. Povećao se i broj kuća s bazenima, kojih sada u Podstranima preko 90. U Gornjoj Podstrani ima 20, što nas iznimno veseli da se ta naša Gornja Podstrana, odnosno staro selo Podstrana, što više revitalizira. Podstrana tako spremno dočekuje novu sezonu u kojoj će pokušati dogurati do brojke od 700.000 noćenja i novog rušenja rekorda. U Solinu su svečano dodijeljene nagrade najuspješnijim učenicima s područja grada Solina, općina Klis, Muča i Dugopolja. Tradicionalna dodjela nagrada učenicima, sudionicima županijskih natjecanja iz 8 osnovnih škola započela je prije gotovo 20 godina. Lijepa je to gesta koja će se njegovati i narednih godina, kaže nam ravnatelj osnovne škole Vjekoslava Parača Đuro Balojević, ističući kako je ove godine nagrađen 101 učenik pod vodstvom 62 mentora, a dodijeljeni su i pehari za 17 sportskih ekipa. Dakle, sportska ekipa u kategorijama iz svih sportova, u kategorijama učenika 5., 6. i 7. i 8. razreda osnovne škole. Djeca su nagrađena u gotovo svim nastavnim predmetima, odnosno sportskim disciplinama. Moram napomenuti da je bilo i nekih našim nekim kriterijima koje smo zajednički dogovorili, bilo je područja koja čak u ovih zadnjih par godina baš i ne nagrađujemo. Mislim da će treba razmisliti o tim kategorijama, na primjer globe, zatim učeničke zadruge, sigurno u prometu, a zanimljivo je da neka područja nagrađujemo samo one koji su zauzeli jedno od prva tri mjesta na županijskim natjecanjima, na primjer
tehnička kultura. Agencija za obrazovanje kao i grad Solin svih ovih godina budno prate natjecanja i uspjehe nadarene djece. Agencija po prirodi svog posla inače je organizator državnih natjecanja na ovim nižim razinama, znači više suport i potpora u smislu izrade zadataka i objave rezultata za tih natjecanja, a ovaj način na koji škole u Solinu i njihovi pridružene škole, znači iz Dugopolja i Klisa, obilježavaju, mislim da je čak jedan jedinstveni način. To je način da se pokaže jednostavno koliko im stalo od njihovih učenika do postignuća i vjerujem da će tako ostati u buduće. To je jedini pravi način da se prepoznaju oni koji su uspješni, koji su dobri i koji jednostavno mogu voditi i ovu državu i nekako i prema boljitkom koji svi očekujemo. Mi smo grad prijatelja obitelji, grad prijatelja djece i kada gledamo silne ove negativne vijesti o odljevu naših mladih iz Republike Hrvatske, svjesni smo činjenice koliko je potrebno pratiti ovu djecu najbolje od najboljih, jer oni će sutra biti i stup razvoja grada Solina i cijele Hrvatske. Među više od 100 nagrađene djece su Dora i Marko, učenici 6. razreda osnovne škole Petra Kružića iz Klisa. Dobila sam nagradu za predložbu za državno natjecanje iz likovnog. Koliko tebi znači ta nagrada? Puno mi znači. To sam uvijek sanjala da budem na nekom, bar predložena na državno. Puno, zato pošto jako volim Lidrano, od prvog sam razreda na njemu i ne znam, svake godine idem i puno mi znači. Zato što im je to svakako poticaj za daljnje stvaranje. Svatko voli primijetiti da je netko primijetio njihov trud i rad, ali ne samo onima koji su nagrađeni, nego i onima suučenicima u razredu je to poticaj da se i oni potrude možda neko sljedeće natjecanje, neku sljedeću školsku godinu, pa da i sami budu primijećeni, nagrađeni i da im to bude, kažem, novi poticaj za novo stvaranje. Ove godine domaćin svečane dodjele nagrada bila je osnovna škola Kraljice Jelene iz Solina. Započele su prijave za 9. dane tradicije Kaštela 2018. koji će se ove godine ponovno održavati u Kaštel Novom i to od 22. do 24. lipnja. Prijave za sudjelovanje se primaju najkasnije do 15. lipnja. Ova je kaštelanska manifestacija prošle godine dobila posebno priznanje Suncokret ruralnog turizma Hrvatske za tradicijsku manifestaciju. U organizaciji turističke zajednice grada Kaštela pod pokroviteljstvom grada, županije Splitsko-dalmatinske, turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, a u suorganizaciji udruge za promicanje kvalitete života, kulturnih vrijednosti i baštine Šušur, u pripremi su 9. dani tradicije poznati kao nostalgija. Evo, tako je, nostalgija ili 9. dani tradicije, kako ste već i rekli, od 22. do 24.6. ove godine. Mi to tako planiramo u 6. mjesec, krajem 6. mjeseca, tako da pokrijemo jedan dio i predsezone, ali ciljamo naravno na veće skupine gostiju, jer tada je već sve puno i gostiju, naročito evo ovih naših tradicionalnih Njemaca, Poljaka, Slovenaca, tako da evo upravo i ciljamo na te skupine. I ove godine će se dani tradicije upriličiti u Kaštel Novom uz podršku župe. Osim izvanredne podrške grada Kaštela, bez kojeg to naravno ne bi mogli raditi, turistička zajednica grada i udruga Šušur, koja je partner na projektu, već dugi niz godina od samog početka, imamo jako, jako lijepu podršku od župe, odnosno od župnika iz Kaštela Novog. Ovom prigodom mu i zahvaljujem, cijeloj župi i njemu. Zato i još jednom ponovo radimo to u Kaštelu Novom, na Brcu i na Rivi. U 3 programska dana održavaju se 4 manifestacije. 3 dana će trajati ekoetno sajam i sajam otočnih proizvoda. Ove godine nam je naglasak na otočne proizvode. Prvu večer imamo večer folklora, odnosno nostalgiju, reviju tradicijskih nošnji, gdje predstavljamo grad Kaštela i otoke, otočke nošnje. Istovremeno, to će naravno biti u 9 sati, a tome će naravno prethoditi i mimohod svih sudionika, određena gastroponuda kaštelanska, degustacija te gastroponude, piće dobrodošlice i tako nekakva pripremna druženja za samu reviju koja je navečer u 9 sati. Druga večer je osmišljena kao međunarodna. Nama tu dolaze ponovo već 9. put naši prijatelji iz Cerknice iz Slovenije i sudjeluju već godinama. Oni će imati svoju gastroponudu i
predstavljanje svoga kraja kao i svake godine, a ove godine nam dolazi jedna grupa iz Bosne i Hercegovine i iz Crne Gore, pa će se degustirat ćemo i njihove proizvode i pogledat šta su nam pripremili u ovom folklornom dijelu. Treća, ujedno i posljednja večer rezervirana je za duhovne šansone. To je u organizaciji župe Kaštel Novi, odnosno njihovih pjevača. Imaju jako bogatu tradiciju zborskog župskog pjevanja i naravno izvrsnu suradnju sa drugim župama i zborovima i grupama, i tome će biti posvećena ova treća završna večer, sve na brcu u Kaštelnovom. Prijave za sudjelovanje se primaju najkasnije do 15. lipnja. Želja organizatora je da u ovoj trodnevnoj manifestaciji posjetitelji osjete i dožive Kaštela i Hrvatsku kroz mirise i okuse, gastro ponude, zvuke folklora i izvorne hrvatske suvenire, a s ciljem jačanja međudržavne suradnje i upoznavanje etno i gastro baštine susjednih država. Dodajmo i kako je ova manifestacija prošle godine dobila posebno priznanje Suncokret ruralnog turizma Hrvatske za tradicijsku manifestaciju. Ilirsko sjemenište bilo je pretjesno za sve roditelje i posjetitelje koji su htjeli pogledati baletnu koreografiju u izvedbi malih omiških pahuljica. 5 mjeseci pripremali su ovaj plesni komad u kojem su uživala sva djeca, ali i odrasli. Sve više djece pohađa satove baleta u Omiškom baletnom studiju. Djeca i roditelji prepoznali su da se upravo u baletu krije temelj svih plesnih stilova. 20 malih Omišanki i 4 gošće iz Splita u Ilirskom sjemeništu pred brojnom publikom uprizorile su baletni koncert pod nazivom Karneval životinja. Ovo je već druga godina i drugi koncert sa malim Omiškim pahuljicama. Lanske godine smo imali tako nekako pripremni, ove godine imamo čak i, smo imali čak i predstavu Karneval životinja i male balerinice su odigrale svoja dva broja, imali smo čak jedan solo na špicama i tako. Rad se isplatio, oni su vrlo marljivi, vrlo vole raditi, učiti, tako da i nije mi žaj, puno se potroši vremena, ali ima uspjeh. Male omiške pahuljice puno su truda i rada uložile i kroz 5 mjeseci savladale zahtjevnu koreografiju. Predstava se radi o tome da je medvjed kupio gramofon, međutim nisu imali gramofonske ploče pa su otišli u prodavaonicu da bi kupili tu gramofonsku ploču i onda plešu druge životinje pošto su i one kupile gramofonsku ploču. Izabrala sam balet zato što mi se svidio već od moje 3. godine sve te suknjice i roze boje i u večerašnjoj ulozi ja ću biti Vuk. Meni je baš lijepo što je teta Čiče organizirala ovu predstavu i mislim da ćemo se jako lijepo provesti, da ćemo biti dobri. Meni je jako drago što ovo radimo i mislim da će sve ispasti dobro. Mama mi je bila balerina 9 godina i onda sam ja zavolila kad mi je pričala o tome. Postalo mi jako drago i eto, čim se balet otvorio u Omišu, odmah sam došla. Plešem balet od otvorenja, od rujna 2016. godine. I balet mi se svidio zato što, ne znam, lip je i tako, i moja uloga u karnevalu je konjača. Baletna pedagoginja i koreografkinja Branka Čića Trumbić odabrala je djelo pod nazivom Karneval životinja za prikaz plesnih formi koje su djeca naučila u Omiškom baletnom studiju. Postoji velik broj djela koja glazbom, plesom i scenografijom pričaju o životinjama. Takvim se djelima, osim za upoznavanje s glazbenim elementima, djeca uče koordinaciji tijela plesom. To je Sensansom Karneval životinja. Mislim da je to nekako najprimjerenija s obzirom da ima naratora. I svaka, jasno, životinja ima svoju podlogu i u muzici i u govoru i to im je najviše leglo. Mislim, tako smo mi nekad i u Splitu radili. Ne odvajeni ih apsolutno od Splita. Imaju jednu izrazito veliku volju i želju za rad. U sklopu bogatog programa za nadolazeće Omiško ljeto i Omiške pahuljice imaju svoj program. Na Omiškom ljetu imaju svoj koncert, kompletni koncert koji je bio i ovdje, a napomenit ću da imam 6 malih Omišanki koje u Splitu učestvuju u našem baletnom koncertu Splitska svinga 9.6. u HNK.
Balet nije samo oblik vježbe i umjetnički izražaj. On pomaže odstraniti stres i promiče kreativno izražavanje. Uz pomoć likova, priča i zvukova, balet poučava i potiče dijete izražavanju osjećaja i emocija. Omiške male pahuljice ovim glazbeno-scenskim komadom prikazale su zavidne plesne vještine, a osmjesi na licima roditelja neprocjenjivi su. I za kraj se prisjetimo najvažnijih vijesti dana. Na splitskom Ertojaku položen kamen temeljac za 17 braniteljskih stanova. Na današnji dan utemeljen prvi demokratski izabran sabor. S nadolazećim produženim vikendom započinju i prve gužve u splitskoj trajektnoj luci. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti. Ostanite i dalje uz naš program. Srdačan pozdrav!